Tema ovoga videa je umetanje tablice sadržaja u dokument. Tablica sadržaja se može izraditi na više načina. Pokazujem jedan koji se meni čini elegantan i jednostavan. Seminarski, maturalni i diplomski radovi u pravilu imaju zadanu strukturu u kojoj je prva stranica naslovnica, na drugoj stranici se nalazi tablica sadržaja, a od treće i dalje slijedi sam tekst sadržaja dokumenta. Predamnom je tekst koji započinje s trećom stranicom, pa ću ovu napomenu izbrisati i dodati Ctrl-Enter, dvije prazne stranice. Prva je naslovnica, na drugoj ću raditi tablicu sadržaja. Ovdje započinje četvrta stranica, Ctrl-Enter, i ovdje započinje peta stranica, Ctrl-Enter. Rasporedila sam tekst i mogu krenuti u definiranje naslova. Word ima stilove naslova u kartici polazno u grupi stilovi pod nazivom naslov 1, naslov 2 i naslov 3. Uredit ću naslov prve razine tako što ću ga označiti, povećati mu veličinu 16, boldati, zatim postaviti razmak prije naslova 6 točaka, poslije naslova 6 točaka i uvući ga pola centimetra u desno i potvrditi u redu. Sve te promjene koje sam napravila zapamtit ću tako da desno kliknem na naslov 1 i ažuriraj naslov 1 radi usklađivanja s odabranim. Naslov druge razine podesit ću tako da ću mu promijeniti veličinu u 14, ostaviti razmak prije 6 točaka, poslije naslova 6 točaka i uvući ga na 1 cm. Desno i potvrditi s u redu. Sve te promjene zapamtit ću, desni klik naslov 2, ažuriraj naslov 2 radi usklađivanja. Ovo je naslov druge razine, naslov 2. Ovo je naslov druge razine, naslov 2. I došla sam do naslova treće razine. Treću razinu ću urediti tako što ću ga postaviti u kurziv, ostaviti 6 točaka prije i poslije naslova, praznine, i uvući ću ga na 1,5 cm od lijeve margine i potvrđujem promjenu. Zapamtit ću sva ta oblikovanja, desni klik na naslov 3, ažuriraj naslov 3. 1.3.2 je naslov treće razine, klikam na naslov 3, ovo je naslov druge razine i ovo je naslov druge razine. Naslovi su oblikovani, valja mi pogledati što je s tekstom. Tekst je pisan u stilu normal i moj zahtjev je prored 1,5. Sadašnji prored je 1, promijenit ću ga na 1,5 i ovu promjenu koja je vidljiva na prvome odlomku zapamtiti, desni klik na stil normal, ažuriraj normal i sada je cijeli tekst napisan u proredu 1. Pregledat ću je li sve u redu. Imam jednu praznu stranicu, izbrisat ću je. Da, sve je u redu i mogu na drugoj stranici izraditi tablicu sadržaja. Postavljam se na drugu i klikam reference, karticu reference. U grupi tablica sadržaja biram prvu naredbu i mogla bih odabrati neke gotove formate tablica. Kliknula sam na prvi format. Međutim, ja bih radije prilagodila tablicu sadržaja svojim zahtjevima. Pa ću kliknuti na prilagođena tablica sadržaja. Otvara se dijaloški okvir gdje se nalaze sve naredbe kojima mogu definirati i odrediti izgled tablice.
Pokaži brojeve, desno poravnaj brojeve, vodeća crta može ostati točkica, može biti crtica, odnosno puna crta. Oblik, zadržat ću ovaj iz predloška, mogu birati i neke druge oblike. I pokaži 3 razine, uistinu imam i samo 3 razine, međutim, napravit ću neke izmjene. Tako da se naslov prve razine promijeni iz fonta veličine 12 točaka, promijenit ću u 14. Dakle, u tablici sadržaja veličina naslova prve razine bit će 14. I promijenit ću, ne želim razmak, nikakav dodatni razmak poslije, i odredit ću uvlaku od pola centimetra da se taj naslov u tablici sadržaja pomakne isto kao i u dokumentu, pola centimetra u desno. I potvrđujem te promjene. Naslov druge razine će ostati veličine 12, to neću mijenjati, ali promijenit ću uvlaku na 1 cm umjesto Wordovih ponuđenih pola centimetra. Ukidam dodatni razmak, potvrđujem u redu. Naslov treće razine promijenit ću pomak, uvlaku na 1,5 cm, isto kao u tekstu, i ukidam dodatni razmak poslije naslova. Potvrđujem. U redu. I sada ću ubaciti ovu svoju prilagođenu tablicu sadržaja na drugu stranicu. Naslovi prve razine su veličine 14, a ostali 12. Svaka tablica sadržaja ima naslov, dodat ću ga, sadržaj, centrirati, kartici polazno. No, ne sviđa mi se što su naslovi treće razine pomaknuti u lijevo. Željela bi da ova brojka 1 bude ispod slova P, kao što je naslov druge razine ispod teksta prve razine. To ću napraviti tako da kliknem, stavim kursom ispred brojke 1 i uhvatim lijevu uvlaku za donji kvadratić i pomaknem malo u desno, tako da mi brojka bude točno ispod slova. Pa tablica sada i vizualno dobro izgleda, no nešto sam ipak zaboravila. Naslov druge razine, stilovi za naslove, jedan dio je napisan verzalom, a drugi malim slovima, što ću odmah promijeniti, tako da označim tekst i Shift F3 promijenim u verzal. I ovaj naslov isto tako, Shift F3. No istim automatizmom nije se promijenio naslov u tablici sadržaja. To ću napraviti tako da desno kliknem na tablicu i ažuriraj polje. Ažuriram cijelu tablicu, mijenjala sam tekst naslova, potvrđujem u redu i tablica je ažurirana. Valja primijetiti da su brojevi stranica hiperveze, pa ako želim pogledati poglavlje 1.4, valja stisnuti tipku Ctrl i kliknuti na naslov i Word će nas automatski postaviti na to poglavlje. Pokazujem rješenje, prikaz, veći broj stranica, smanjit ću vidljivost na 30%. Prva je naslovnica, na drugoj je tablica sadržaja, treća, četvrta i peta je tekst. Želim vam ugodan rad u izradi tablice sadržaja.